proizvoda. Skriven u kaosu starog dijela Kabula, učenik zlatarskog zanata radi na najnovijem komadu nakita. Oni su učenici Afganistanskog instituta za umjetnost i arhitekturu. Nastava se održava u dijelu grada koji je preuređen tako da izgleda onako kako je izgledao u 18. stoljeću. Katarski muzej islamske umjetnosti zainteresirao se za visoko kvalitetne radove učenika. Angažirao ih je da naprave umjetnine inspirirane afganistanskom povješću i kulturom za izložbu u Dohi. Now, Manawa here has taken a solid piece of Afghan lapis and he's carved a rabbit into it. It took him 280 hours to do this. And the inspiration was Afghanistan's Ghaznavid period, more than 1,000 years ago, when this sort of art was typical. Raskošni kaligrafski radovi Tamima Saibzasa također će biti izloženi. Riječ je o vještini koja ga je mogla stajati života u vrijeme kada su ovom državom vladali talibani. Izložba na kojoj su prikazane stotine unikatnih umjetničkih djela otvorena je u Dohi uz nadu da će se ovim postupkom otvoriti novo tržište za visokokvalitetne afganistanske zanatske proizvode.